Ovaj 15-godišnjak od malena razvija svoj talent sviranja i pjevanja. Učenik je 8. razreda osnovne škole i paralelno prve srednje glazbene škole. Završio je osnovnu glazbenu školu i svira klavir, a počeo je svirati gitaru kao drugi predmet u srednjoj glazbenoj školi. Navikao je na nastup jer ga često pozivaju kao gosta pjevača i svirača na svečanostima i manifestacijama grada Koprivnice i Koprivničko-križevačke županije te ostalih udruga koje djeluju u njima. Početkom iduće godine, zašto sam rekla da mi je posebno drago da ga mogu najaviti, odlazi u Zagreb gdje će se školovati kao franjevački sjemeništarac Hrvatske franjevačke provincije Svetog Čirila i Metoda. Danas predstavlja dvije koprivničke župe, župu Svetog Nikole i župu Svetog Antuna Padovanskog. Pjesmu Molitva zahvale, za koju je sam napisao i tekst i glazbu, izvešće Šimun Benedikt Kopričanec. Milina tvoja me ispunja, o Bože tvoče stvorova, tvoja dobrota napaja, uskrsli kralju vjekova. O Bože, hvala ti, što za me umro si, vlast smrti makao, sašao nad pakao. O Bože, hvala ti, što za me umro si, za mene uskrsnuo, vječne smrti oslobodio. Hvala lijepa Šimunu, a naši sljedeći izvođač